Tijela moraju biti stabilni i na koji način možemo to razvijati. Mislim da je najvažnija poruka današnjeg izlaganja to da dobijete jednostavna rješenja za složene probleme. Jer problem stabilnosti lopatice, recimo u rukometu, je jako složen problem, ali sa nekoliko jednostavnih vježbi možemo to sigurno jako dobro riješiti. To što u jednom danu imate dvije teme koje su donekle slične, samo vam pokazuje važnost ovog segmenta kondicijske pripreme. Znači, pod kondicijsku pripremu u rukometu, sigurno kao jedan važan dio kondicijske pripreme, spada rad na stabilnosti i mobilnosti, što je i logično jer to onda nakon toga veže i sve druge sposobnosti. Nekoliko najvažnijih odgovora na pitanje zašto je stabilnost u rukometu važna i u kojim se to aspektima rukometne igre pojavljuje potreba za stabilnost. Prije svega to su velike kutne brzine tijekom šuta. Možda vam je kolega Tomljanović govorio o tome, ali tijekom maksimalne izrade šuta javlja se takva kutna brzina da kad bi pustili ruku da ide u krug, u jednoj sekundi bi napravila više od 10 krugova. Što znači, jako je lijepo kad imamo rukometaša koji može proizvesti tako veliku kutnu brzinu u maksimalnom šutu, ali javlja se problem kočenja ruke u svakom šutu. Što znači da mišići, stabilizatori i lopatice, mišići stražnjeg dijela ramena i gornjeg dijela leđa moraju biti dovoljno jaki da zaustave svaki put ruku iz tako velike kutne brzine. Nadalje, potreba za projiciranjem velikih sila u rotacijama, da li kao napadači koji se moraju oduprijeti možda sili koju, antirotacijskoj sili koju na njih postavlja obrambeni igrač ili suprotno u obrani također rotacijske sile koje su jako važne. Sile tijekom doskoka, naravno i tijekom odraza, ali pogotovo tijekom doskoka koje su više struko veće nego sile koje se javljaju tijekom odraza. Naravno da se i u doskoku javljaju velike broje ozljeda. Ne samo to, nego potreba nam je stabilnost u doskoku upravo zbog potrebe idućeg kretanja koje u rukometu kao momčanskom sportu može biti stvarno u bilo kojem smjeru. I naravno sile tijekom promjena smjera, s obzirom na ogroman broj promjena smjera u utakmici, svaka ta promjena smjera mora biti učinkovita, a da bi bila učinkovita, normalno da naše cijelo tijelo mora biti stabilno. Sad ćemo govoriti o tome koji su to zglobovi, koji su to dijelovi tijela, ti koji moraju biti stabilni, naravno kod svih ovih aktivnosti. Koncept koji je dosta logičan, jednostavan i lako se pamti, koncept stabilnosti i mobilnosti, koji nam kazuje upravo to koji dijelovi tijela moraju biti stabilni, a koji dijelovi tijela moraju biti mobilni i pokazuje nam niz problema koji se javljaju kao posljedica narušavanja ovog koncepta. Koncept inače od Greg Cooka, jednog od najboljih tenisnih trenera sigurno danas, koji je ne samo poznat po tome nego i po mnogim drugim stvarima, a ono što karakterizira ovaj koncept su sljedeće stvari. Stopalo prije svega mora biti stabilno, a mi se danas već pokazali i vidjeli ste neke od vježbi za stabilnost stopala, danas ćemo pokazati u ovom drugom dijelu još neke koje možda niste vidjeli. S obzirom da stopalo mora biti stabilno, već znate da gležanj mora biti dovoljno mobilan. E sad, koliko to gležanj mora biti mobilan? Otprilike ću vam reći brojke u stupnjevima. U privlačenju je to otprilike 30 stupnjeva. U suprotnom pokretu 50, u unutarnjoj rotaciji 35, u vanjskoj 15 stupnjeva. To su okvirni pokazatelji mobilnosti gležnja u svim smjerovima. Ono na što najviše obraćamo pozornost je u privlačenju, a neke vježbe ste već, neke testove ste već danas vidjeli, a pokazat ćemo danas i vježbe koje su dobre za mobilnost. Naravno da koljeno mora biti stabilno, a koljeno će biti stabilno samo onda kada je gležanj dovoljno mobilan. U slučaju da gležanj nije dovoljno mobilan, tijelo kompenzira taj nedostatak mobilnosti i to najčešće na zglob koji se nalazi iznad. Znači kompenzira mobilnost u koljenu, a to ne želimo nikako. Ne želimo da nam je koljeno previše mobilno, nego želimo mobilan gležanj, što onda pomaže da koljeno bude dovoljno stabilno. Za stabilnost koljena je vrlo važan i kuk. Kuk kao sigurno najvažniji zglob u vrhunskom sportu. Kuk naravno mora biti mobilan. Jasno je da svi mišići koji se nalaze oko zgloba kuka moraju biti dovoljno jaki i snažni, dovoljno stabilni, ali kuk kao zglob
mora biti dovoljno mobilan, jer ako nije, onda se pojavljuje čitav niz problema. Jedan od čestih problema, banalnih problema, jer rješenje je stvarno jednostavno, je nedovoljna aktivacija gluteus maximusa. Znači, ako nismo dovoljno mobilni u kuku, na primjer, ako nam pregibači nisu dovoljno fleksibilni, evo vam jedna od vježbi fleksibilnosti pregibača. Ako pregibači nisu dovoljno fleksibilni, samim time nemamo puno amplitudu u zglobu kuka i ne možemo aktivirati dovoljno gluteus. Ako ga ne aktiviramo dovoljno, onda moramo kompenzirati nekim drugim mišićima koji vrše sličan pokret. To su zadnja loža i leđa. Što znači da vi, ako niste fleksibilni samo u pregibačima, da automatski imate problema i sa ložama i sa leđima. Ako imaš problema sa ložama, sigurno ti koljeno nije stabilno. Znači, banalni problem, kao što je fleksibilnost pregibača, uzrokuje cijeli lanac drugih problema koji mogu biti katastrofalni. Da ne govorimo normalno o drugim mišićima i o fleksibilnosti, općenito u zglobu kuka, koja također ima cijeli lanac onda drugih problema. Lumbalni dio trupa naravno da mora biti stabilan, pokazat ćemo danas i koje su to najčešće vježbe stabilnosti lumbalnog dijela trupa. Naravno, torakalni dio, ako već idemo po redu, već znamo šta je sljedeće, da li je sljedeća mobilnost ili stabilnost. Već je logično, torakalni dio trupa mora biti dovoljno mobilan da bi i lopatica bila stabilna, ali i da bi lumbalni dio trupa bio stabilan. Znači, sve je ovo povezano. Nema dobre lumbalne stabilnosti bez dobre mobilnosti kuka i mobilnosti gornjeg dijela leđa. Sve mora biti uravnoteženo, definitivno. Već pokažete i danas ste čuli da lopatica mora biti stabilna. A znate i zašto? Logično je da zbog velikih kutnih brzina koje se javljaju u rukometu, lopatica je ta koja mora održati stabilnost ramena. I za stabilno rame, za zdravo rame, jako je važna, ako ne i najvažnija, stabilna lopatica. Danas ćemo pokazati opet nekoliko jednostavnih rješenja za ovaj složeni problem. Rame, naravno, mora biti dovoljno mobilno, ali ujedno i dovoljno stabilno, a bit će stabilno ako je lopatica stabilna. Ono što je sljedeće, a što inače ne spada u koncept Grey Cooka, je normalno da, ako ćemo po redu ići, mobilnost, stabilnost, normalno da je ovo također jedan od preduvjeta za vrhunsko bavljenje sportom. Slažete se svi, vi ste rukometni treneri, tako da bez ovog gornjeg možda nema ničega. Bilo bi idealno da bi imao sve. U stvari, posao kondicijskog trenera je osigurati ove stvari bez ovog gornjeg, normalno. Ali posao, onaj pravi, originalni posao kondicijskog trenera je osigurati da je tijelo u dobrom balansu po pitanju snage, da je tijelo u dobrom balansu po pitanju fleksibilnosti, da je tijelo spremno da odradi jaki trening. Jaki rukometni trening, da. Znači, posao kondicijskog trenera nije da rukometaš trči 20 metara za 2,70. To nije posao kondicijskog trenera, nego da on u toj brzini prima loptu i realizira. Da on u toj brzini zna stat. Da on u toj brzini donese pravu odluku. To je onda najviše moguća razina. I bilo bi loše razmišljati da je posao kondicijskog trenera samo razviti tu bazičnu sposobnost, a ne pretvoriti u ono što je specifično. Nekoliko najvažnijih vježbi mobilnosti, kako sad ja pričam, tako će kolege demonstrirati. Walter, može. Krećemo sa torakalnim dijelom. S obzirom da je on dosta važan, pokazujemo nekoliko najvažnijih vježbi za mobilnost srednjeg dijela leđa. Znači, torakalni dio kralježnice mora biti dovoljno mobilan i pokazujemo nekoliko najvažnijih vježbi. Vidite da igrači se možda prvi susreli sa nekim vježbama, pa će biti neki greškica, mi ćemo to usput ispraviti, tako da dobijemo dobru tehniku. Pogledajte uvijek i trenera, a pogledate normalno i igrače kako rade i vidite neke greške. Možemo dalje. Vježba. Otvaranje, počnemo. Može. Napravi opet tako da svi vide. Počnemo otvaranje. Zatvorakli. Napravi opet tako da svi vide. Kako ko misli, ali mislim da je bolje napraviti vježbu za mobilnost torakalnog dijela leđa kad su nam noge stabilne, a da trupom radimo. Bolje nego da ležim na leđima i spuštam
noge s jedne strane na drugu, jer takvom vježbom radi možda više na mobilnosti lumbalnog dijela leđa. Valter, molim te, pokaži Spider-Man, ti, Spider-Man. Pokaži leženje na prsima, škorpiona pokaži, škorpiona. Dobro, ovo je također dobra varijanta. Idemo pokazati jednu lošiju varijantu. Leži na prsa. Ovo je također vježba mobilnosti, ali kod ove vježbe malo previše radimo na mobilnosti lumbalnog dijela, a to ne želimo. Želimo da nam je lumbalni dio trupa stabilan, a ne mobilan. Tako da su vježbe, kada su nam pupovi stabilni, a radimo gornji dio tijela, sigurno bolje za mobilnost torakalnog dijela leđa. Ok, možemo dalje. To smo prošli, idemo sljedeću vježbu. Idi samo preko koljena idi samo. Ne moraš suprotno od koljena, idi samo preko koljena. Sad opet preko koljena, ne možeš suprotno, samo sredinu pravo preko koljena. Samo preko koljena će ići i u sredinu pratiti. Također vježba gdje su nam kukovi stabilni, a radimo trupom, znači isto tako mobilnost torakalnog dijela leđa. Usput radimo i na ravnotežu, normalno, a danas ste već vidjeli nekoliko vježbi propriocepcije ili ravnoteže. Nekakve dinamičke poskoke sa zadržavanjem balansa, to ste već danas vidjeli. Ovo može biti jedna dobra vježba koja uključuje i ravnotežu, ali i pripremu mobilnosti torakalnog dijela kralježnice. Ok, za gležanj ste već vidjeli vježbe, vidjeli smo koji je to test za mobilnost gležnja. Postavimo prste 10 cm od zida, recimo, diramo koljenom zid bez dizanja pete, to je dobar test za procjenu mobilnosti u tom pokretu u gležnju. Vježbe mobilnosti su vrlo jednostavne, radimo dinamički pokret, možda ste to vidjeli da bi dobili dobar opseg pokreta u tom gležnju, što je onda, ponavljam, jako važno za stabilnost koljena. Prelazimo na kuk, nekoliko najvažnijih vježbi za mobilnost kuka. Kombinacija, kad prvo radimo, vidjeli ste istezanje zadnje lože, nakon toga se spuštamo u duboki čučanj, što ravnijih leđa, dižemo ruke gore. Ovo također spada pod jedan od testova koje se danas vidjeli, jel tako? Duboki čučanj se vidjeli danas kao test. I preko ove vježbe također možemo vidjeti koliko smo mobilni, ne samo u kuku, nego i koliko smo mobilni i u torakalnom dijelu leđa i koliko nam je lopatica stabilna, pa čak i koliko nam je gležanj mobilan. Znači preko vježbe duboki čučanj možemo vidjeti puno toga korisno. Normalno, vježbe koje već dovoljno dobro poznajete, kod ove vježbe je jako bitno što? Da ne idemo na prednji dio stopala, nego da uvijek imamo dobar opseg pokreta u zvuku kuka. Greška bi bilo ovo, dizanje pete je uvijek greška kad radimo vježbe ovakvog tipa. Želim imati dobar opseg pokreta u zglobu kuka, tako da dominantno to bude zglob koji uključuje mišiće koji se nalaze oko njega. Kombinacija fleksibilnosti pregibača, također rekli smo jako važan segment prevencije i jako važno za mobilnost kuka, samim time i za aktivaciju gluteusa, normalno i za stabilnost koljena i donjeg dijela leđa. Dobro, sve vježbe koje su bitne za mobilnost već otprilike imate u glavi. Mislim da ste vidjeli možda jednu ili dvije nove i princip koji je dobar, a to je da kad radimo mobilnost torakalnog dijela trupa, da imamo stabilne kukove, što mislim da je jako bitno. Kolege će nastaviti tamo sa pripremom, oni će proći tamo veliki broj vježbi, tako da vi možete malo slušati, malo gledati vježbe koje se rade, a mi ćemo preći na sljedeći dio, a to je stabilnost lopatice, koja je znači jako važna za zdravo rame prije svega. Što je to što nam pomaže u stabilnosti lopatice? Naravno, snaga ili jakost, zavisi kako ćemo govoriti, mišića rame i manžete, što je ključno normalno po pitanju zdravlja ramena i stabilnosti lopatice. Mobilnost torakalnog dijela trupa je također jako važna da bi lopatica mogla imati odgovarajuću stabilnost, a spomenuli smo već kutne brzine koje se javljaju tijekom maksimalnog šuta.